dan različitih razina studija i različitih programa. Studenti se treba informirati o dostupnim izvorima financijske potpore. To je upravo ono što radimo na našim obrazovnim savjetovanjima. Poludo, dobro mi je. Obavezno skoknite na www.iro.hr gdje ćete pronaći čitav program. Sve počinje već od sutra i traje do 24. siječnja. A svi fanovi Robbie Williamsa su poskočili od sreće kad su čuli da je izašao njegov posljednji single zvan Different. Stvarno je itekako odličan. I don't change the